Da, jako bitan je korak 4. Prvi put kad će ti prebacivati, klikneš ovdje, tu si moraš namjestiti postotak zaključavanja i trajanje zaključavanja. Moja sugestija je da staviš na 100% stopu pojačavanja za prvu transakciju i trajanje barem na godinu dana, jer će ti to duplirat se, ne? Jer ako staviš na 2 tjedna ili 6 mjeseci, dobit ćeš 100 eura, a postoji tendencija da ćeš u prvoj godini da će se dići na bolesno, onda stavi na godinu dana. No, i onda tu klikneš Increase Commitment, tako da, evo, to je sugestija na koju treba obratiti pozornost. Tako da se ne iznenadiš ako staviš 3 godine i tek će ti se odlokati za 3 godine. Tad već može i propast, a može i narast, tipa poput nečeg bolesnog. A kad ti prvi put prebaci, onda opet dođeš na isto mjesto, kako si došao ovdje, znači postotak zaključavanja staviš na 50 i onda si staviš na 2 tjedna, tako da ih odmah možeš koristiti. To je to.